Ja progovaram iz iskustva, smo Stanković. Mm -hmm. Ja progovaram iskustvo. Ja sam u mom uredu na cvjetnom naselju svaki dan. I odstranio sam tri dana gdje primam studente. Od jutra do mraka. Okay. Ovo nije teorija. Ja progovaram o iskustvu. Zato ja nemam dlaku na jeziku. Zato što ja vidim što se dogodi kad mladi se upuštaju u taj rekreativni seks. To boli. I, i, i duševno boli. I oni vide. I, I zato ja to govorim. I oni to znaju. Oni, oni, oni dubinski to znaju. Ne bole li duševno ako se i suzdržavaju? Zavisi kako se suzdržavaju. Kako bi se trebali suzdržavati? E, um, je li dozvoljeno samo zadovoljavanje? Ne. Ne. Ma, znate šta, gospod, to svatko zna da to nije punina seksa. Mm -hmm. Da, da je sama naša biologija, muška i ženska, je usmjerena prema pre, prema suprotnom spolu, jel? I um, zato, kad je riječ o samozadovoljavanje, crkva govori iz ljubavi, kod govori, nisi stvoren za sebe, nego za drugo. I to, to, je jasno, to je vrlo jasno. Dobro, dajte mi no. recite onda, kad, kad kažete da je, da je, između ostalog, govorite i da su takvi odnosi, Mogući uzrok, straha, mogući uzrok ne znam, mm -hmm. različitih poremeća i tako dalje, pa nije li i suzdržavanje na neki način ovaj, mogući uzrok psihičkih poremećaja pazite vi imate Olako? razgovaramo otvoreno Vidite, e, spol e, e. spolne zrele mladiće i djevojke ne znam od četrnaest mm -hmm. 15. godine mm -hmm. i sada ako se oni suzdržavaju a, do, do svoje recimo 25. do kada da? će se udavati da. i ženiti da. mislim deset godina suzdržavanja može biti zalog za, za, za nekakvu može, može. Um, to, je, to je represivanje uh, odnosno potiskivanje i može ali mi u crkvi kršćanstvo ima drugi odgovor mm -hmm. zavisi kako gledate ako neko potiskuje i ne zna razlog, naravno, to će biti strašno. Ja sam naišao na takve osobe. To je strašno. Ali postoji drugi put. Postoji drugi put. Dakle, do sad um, ja vas ne krivim. To je dojam koji vi imate i drugi. Ljudi pristupaju um, crkvenom nauku spolnosti kao jedan ne, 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 ne. Ne smiješ, ne smiš, ne, smiš, ne smiš. A znate kako ja gledam? Kako? Jedan veliki da. Mm -hmm. Jedan veliki da. Znate šta ja govorim mladima?